Slušate podcast Izvrsne priče. Ovo je mjesto gdje ćete upoznati posebne autore i njihove još posebnije priče. Otkrićemo vam priču iza priče, onu o ideji, o nastanku i stvaranju priča koje obožavaju i mali i veliki. Usudite se, usmjerite svoj pogled u drugi svijet i otkrite izvrsne priče koje vas tamo čekaju. Krenimo! Dragi slušatelji, vrijeme je za novu epizodu podcasta Izvrsne priče. Moje ime je Marijeta Matijaš i kao svakog puta donosi vam zanimljive priče koje se kriju iza knjiga i njihova nastajanja, a koje vas čekaju u našoj i vašoj online knjižari Pogled u drugi svijet. S nama je gošća koju sigurno znate, s čijim ste pjesmama odrasli, čije stihove zasigurno i dan danas pjevušite. No ona nije samo pjevačica, ona je i coach, autorica pjesama, knjiga, muzikala, treninga i još mnogo toga. Svestrana umjetnica s američkom, ali s hrvatskom adresom. Ako do sada niste pogodili o kome je riječ, s velikim zadovoljstvom predstavljam vam jednu jedinstvenu Tatjanu Tajči Cameron. Tajči, dobro mi došla. Hvala puno, Marijeta. Hvala svima koji nas slušate. Tajči je trenutno na drugom kraju svijeta u Nashvilleu u Americi, ali redovito dolaziš i to više puta godišnje u Hrvatsku. Kako je sada živjeti na toj relaciji? Evo i prije si tako živjela, ali nešto manje si putovala u Hrvatsku, sada si češće ovdje. Je li naporno? Nije? Užitak? Da, pa ja sam se nekako zamislila kad moj najmlađi sin napuni 18 godina, pa će biti malo manje ovisan o meni, manje će me trebati, da ću onda tako putovat, živjeti i tamo i ovdje, gdje god da je tamo, znaš, kad sam tu onda je tamo, a kad sam tamo onda je tu. Tako da ću živjeti na 2 kontinenta i to sam si i ostvarila, imala sam priliku si ostvariti i imam priliku. Odlično mi je. Stvarno volim, nekad sam se bojala letiti, imala sam baš stvarno strahove, sad uživam, jedva čekam taj let. Volim doći doma, sad imam 2 destinacije gdje su mi doma. Malo je naporno, ali i sve što počnemo na novo je naporno ispočetka i onda si nađemo neki ritam, pa je onda dobro. Evo, za sad je tako, sad ne znam za koje vrijeme će sigurno biti drugče. Vidjet ćemo. Koja je adresa trenutačno bolja, ljepša, ugodnija? Nema toga, ne može se uspoređivati. Ne, tako da me pitaš koja mi je knjiga bolja ili koje dijete je bolje. Jer svako mjesto ima svoje čar i svoje, znaš, u Nashvilleu imam svoj dom, svoju kućicu koju sam si uredila, tako da mi je baš udoban dom u kojem sam, imam jedan poseban mir ovdje, jednu drugčiju širinu. Znaš, imam neke drugče stvari koje mi pašu. Često razmišljam, moja kućica je poput Ježurka Ježić, mm-hmm. Moja kućica. Da, a doma u Zagrebu je opet druga dimenzija, obitelj, mama, prijatelji, druga energija. Volim se susreti sa svojom publikom koja uvijek mi donosi prekrasne priče koje nas spajaju i vežu uz te stare pjesme. Tako da stvarno evo, ne mogu usporediti. Oba 2 mjesta imaju veliku dragocjenost i veliki su mi dar. Zapravo jedan i drugi zajedno donose jedno veliko bogatstvo. A tako svima nama donosi veliko bogatstvo ono što ti stvaraš. Spomenuli smo u uvodu svestranost u tvom kreativnom i umjetničkom svijetu. Kako se u svemu snalaziš? Ima tu puno, znači i glazbe, i priče, i teksta. U svoje vremeno imala si emisiju Waking Up in America. Uz to coach si, dakle radiš i ovaj drugi, ja bih rekla, pomalo psihološki dio, pomažeš ljudima na taj način. Možeš li među tome uopće izabrati nešto što ti je najdraže ili svaki period u životu ima nešto svoje ili se međusobno nadopunjuju? Pa mislim da je da se nadopunjuje sve to skupa, jer znaš šta, kreativnost je kreativna i
svi mi, mislim ne svi, ali obično, obično ja sam se osjećala loše ako bi nešto drugo počela raditi umjesto tog svog kreativnog puta koji je u glazbi. A to je vrlo nekreativno. Zašto ne pustiti kreativnosti da nas vodi tamo gdje nas vodi sigurno s razlogom. Znaš, ja kad sam započela coaching, ja nisam imala viziju da ću biti coach, a moram samo bi željela objasniti da ja sam završila dosta tečajeva, ozbiljnih tečajeva koji su me kvalificirali za ispit na National Board. Znači ja sam Board Certified Health and Wellness Coach i Life Coach, što želim naglasiti jer se obično se stvara konfuzija što je coach. Ti si spomenula psihologiju, odmah da velimo, to nije terapija bez škole, kako neki kažu, nema veze s terapijom. Coaching je tu da pomogne ljudima, ali na jedan drugčiji način. Znači coaching se koncentrira od sada nadalje, ne ide u nikakvu manipulaciju ili liječenje, Bože sačuvaj. To nije moj scope, to nije moja domena. Znači, htjela sam to napomenuti da odmah to raščistimo. Znači, i kad sam krenula u taj coaching, nisam imala viziju da ću jednog dana raditi ili biti kao Health and Wellness Coach, National Board Certified, nego jednostavno u tom trenutku mi je to trebalo da bi bolje postavljala pitanja gostima na emisiji. Onda sam kroz to naučila toliko, pomogla je meni na putu. I pronašla sam svoju ljubav, koliko mi je divno raditi s ljudima. I zašto bi se onda zaustavila i rekla ne želim to, ne želim mijenjati karijeru. Ili slušati, dopuniti karijeru. Jer ja još uvijek se bavim pjevanjem, još uvijek primarna karijera, ne? Znači, zašto bi si uskratili nešto što prepoznamo da nam je dobro, da nam je lijepo, da uživamo u tome i da time možemo nešto dati drugima. Na nama je da se normalno budemo svjesni toga kako u tome svemu funkcioniramo. Da li nam je previše ili uspijevamo to sve na neki način voditi. I naravno tu je opet, a to sam isto učila kroz Health and Wellness Coaching, odnos sa samom sebi, postavljanje zdravih granica, znati što meni treba u smislu da budem zdrava, mentalno, emotivno i fizički, da bi mogla sve to obavljati. Sa radošću, veseljem i s puno energije. Odlično. Vjerujem da ti je u tom procesu pomoglo i pisanje. Upravo tako su nekako i nastale knjige, odnosno prvi uraci u tom obliku. Koja je bila tvoja prva knjiga koju si objavila? Prva knjiga je bila Turning Points, znači zbirka eseja koju sam pisala kad sam imala tu emisiju Waking Up in America, jer emisija je bila s gostima koji su svoje priče ispričali o svojim životnim prekretnicama. I to su bile takve izvrsne, duboke priče da sam jednostavno morala ih zapisati i podijeliti sa čitaocima, ne samo gledateljima. U to vrijeme sam ih objavljivala na Huffington Post, na HuffPost platformi. I onda kad sam imala, onda sam odlučila složiti ih u knjigu i izdati je. Što mi je bilo vrlo jako veliki, kako se veli, iskorak. Uspjeh, da, iskorak i hrabrost. Da, Turning Points, životne prekretnice. Ta knjiga još nije prevedena na hrvatski, ali prevedene su druge knjige. To su naša izdanja su dakle Neslomljena i 25 darova za Božić. To je ono što je dostupno i u našoj knjižari i u drugim knjižarama u Hrvatskoj. Knjige su, dakle, imaju i svoje englesko i hrvatsko izdanje i imaju i audio izdanje. Krenimo od ove prve, Neslomljena, koja je, čini mi se sada već 3 ili 4 godine na tržištu, hrvatsko izdanje. Kako je ona nastala? U njoj opisuješ jedan svoj put iscijeljenja boli
i ima tu i dnevničkih zapisa i glazbe. Pa evo, kako je ona nastala, koji je bio povod, odnosno čak bolje rečeno koji je bio motiv i za nastajanje objavljivanja te knjige, što si njome htjela poručiti publici, na što ih potaknuti, evo koji... Odlično pitanje, hvala ti Marijeta. Znači kad sam napisala, izdala prvu knjigu o životnim prekretnicama, to je bilo ono, evo sad pišem više sa jedne profesionalne strane, podijelim neke lijepe priče. Neslomljena se dogodila. Neslomljena se dogodila u jednom mom momentu, baš momentu iscijeljenja, kad sam, bilo je 2 u noći na godišnjicu smrti mog oca, kad sam obično slušala uobičajeno slušala album kojeg sam snimila 10 godina prije tog momenta, i u 2 u noći mi se jednostavno ta knjiga pojavila, došla mi je, napisala se. Ja sam ju završila i drugo jutro sam ju napisala i odmah sam ju snimila audio verziju kao priču. Tu noć. I drugo jutro sam šetala, ujutro ja obično šećem, idem na hodanje i slušam ju i mislim, poslušala sam neku motivaciju iznutra, neki glas da ju objavim, makar toga što je stvarno jako osobna. I sad kad ju čitam, mislim si, wow, to je stvarno bilo hrabro objaviti isčistke iz svog dnevnika u trenutku kad sam stvarno bila jako ranjiva i znaš, možda čak nekome i neugodno čitati toliko intimu neke druge osobe, ali mislim da je to potrebno jer meni osobno je veliki dio mojih iscjeljenja baš pomogli autori i drugi ljudi koji su na isti način se ogolili i podijelili nešto, podijelili svoje iskustvo javno, do kojeg sam onda ja došla i pomoglo mi je. To mi je bila motivacija. Je li iscjeljenje nastupilo tijekom pisanja ili nakon toga? Da, ili još traje? Pisanje je definitivno bilo i još uvijek je kreativni proces koji, naravno, kroz kojeg se mi kako se veli, imenujemo osjećaje, imenujemo iskustva, imenujemo ono što želimo otpustiti i iscijeliti. I tako da je pisanje same neslomljene knjige je bilo dio iscjeljenja koje se događalo u opsegu 11 godina do tog trenutka. A kao što si sama rekla, gle, život je konstantni proces iscjeljenja. Jednom sam ispričala slično nešto jednoj prijateljici i ona je rekla, pa ja ne razumijem to iscjeljenje, šta ti treba to iscjeljenje, ja nemam ništa za iscijeliti više. Ja si mislim, a dobro, sama ta rečenica mi govori da imaš, a drugo nisam je to rekla. A drugo, jedino ako si beba, živjela 5 dana, nemaš što iscijeliti, jer svakodnevno mi primamo informacije, primamo čestice u zraku koje nam štete. Mislim, to je tako. I svaki dan i mi imamo mogućnost i potrebu to procesuirati i dobro, iscjeljenje je možda velika riječ, ali meni se čini da je tako. Možda čak na engleskom jeziku bolje zvuči healing kao jedan proces liječenja, tako je, da. Dok ovdje imamo iscijeljenje kao da je nešto završilo, a znamo da zapravo iscijeljenje kao takvo vrlo često nikad ne završi, nego ima svoj jedan cijeli proces koji traje. Evo, Neslomljena je dakle nastala, ja bih rekla potaknuta zapravo životnom pričom. Ja uvijek kažem da je to svojevrsni memoar, iako ti pišeš i pravi memoar koji nestrpljivo čekamo, ali imate, ja bih rekla, memoarske elemente u sebi, dok s druge strane 25 darova za Božić je jedna drugačija knjiga, ali isto potaknuta nečime što je tebi trebalo, a nisi dobivala i onda si to stvorila.
o čemu se radi u ovoj knjizi 25 darova za Božić. Idealna knjiga upravo u ovo predblagdansko vrijeme, vrijeme koje nam prethodni Božiću, ali i ako zakasnite i uzmete knjigu u ruke bilo kada na proljeće, na ljeto, nije uopće važno, taj predblagdanski period nam može tijekom cijele godine, odnosno knjiga nam može pomoći bilo kada tijekom cijele godine. Eto, toliko s moje strane. Što ti kažeš? Da, ja sam tu knjigu napisala, tih 25 darova sam sebi poklonila za vrijeme Adventa 2016. I baš mi je tada trebali su mi ti darovi, trebala sam si osvijestiti svih darova koje već imam. Jer, znaš, kao majka, tad moji su bili sinovi mlađi, najmlađi imao 11, Blaze Evan je imao tada 14 i Dante 16. I znaš, ono, kao majka, tri sina, uvijek si užurbana, uvijek želiš, godinama sam uvijek željela sve njima, još uvijek sad, znaš, želim im dati sve u tom pogotovo predblagdanskom vremenu i za vrijeme blagdana. I onda se potrošimo jako. I nekako uvijek, ne da smo razočarani, nego smo toliko potrošeni da ono na kraju sveg toga pitamo se, znaš, možda smo negdje i razočarani malo, jel smo dobili vesticu koja nam se ne sviđa, koju moramo ići vratiti, ili nas neko nije dobro shvatio, ili nam možda, znaš, ne velim da su to bila moja iskustva, ali definitivno ono, istrošila sam se bila i trebali su mi darovi koji su tu za mene non stop. Tako da sam napisala sama sebi te darove, dar obitelji, dar lomljenja kruha, dar vremena, dar glazbe, dar plesa, dar mirisa. I kad sam ih napisala, isto tako sam ih željela podijeliti sa svojim prijateljicama koje su isto željele i trebale te darove. Tako da sam onda sljedeće godine i tu knjigu uredila i tih 25 darova uredila i objavila, a onda, zahvaljujući tebi, draga Marijeta, smo tu knjigu i preveli na hrvatski. Hvala ti. Hvala tebi što si mi dala tu čast da mogu prevesti na hrvatski jezik i tako proširiti zapravo publiku, odnosno učiniti zaista krasnu knjigu, dostupnu i onima koji eto ne razumiju, nisu govornici engleskog jezika, ali poznaju hrvatski jezik. Tako da jako mi je drago da je ova knjiga došla na hrvatsko tržište, jer na neki način je i meni, dok sam prevodila i čitala knjigu, osvijestila koliko zapravo darova svakodnevno imamo na raspolaganju. Pitanje je samo hoćemo li ih mi iskoristiti, hoćemo li se njima pozabaviti, hoćemo li ih osvijestiti, hoćemo li zaista plesati, pjevati. Te darove imamo i to obilje imamo uvijek na raspolaganju. Tako da zaista hvala ti na svim ovim 25 darova koje si nam dala, a koje svi mi imamo na raspolaganju, samo ih, eto, trebamo se i prisjetiti svih tih darova, osvijestiti ih, a upravo ovo predblagdansko vrijeme je nekako možda i najveći izazov prisjetiti se svih tih darova, ali nas istovremeno upravo ti darovi vraćaju sadašnji trenutak, da ne jurimo, da ne žurimo, da ne gubimo svu svoju energiju u potrazi za materijalnim poklonima. I dajemo sebe u pripreme, u kolače, u sve da drugi budu zadovoljni i na kraju se zapravo istrošimo i ostanemo prazni. Mm-hmm. Pa evo, ako se, dragi slušatelji, i vi tako osjećate ili možda ste se prisjetili kako je bilo prethodnih blagdana, podarite sebi ovih 25 darova za Božić. Zaista je iznimna i ja bih rekla jedinstvena knjiga. Ono što obje knjige prate, ja bih rekla i očekivano, s obzirom da si na prvom mjestu glazbenica, jesu i glazbene note, odnosno pjesme. Dakle, obje knjige dolaze u paketu, one su multimedijalni projekti i samim time su drugačiji, jedinstveni. Kako si to smislila? Kako si to iskreirala? Pa baš ti si spomenula, ja sam glazbenica i jednostavno ja kad pišem ja imam soundtrack u glavi.
Znaš, uvijek mi je glazba dio toga. Neslomljena je doslovce knjiga o kreativnom procesu stvaranja albuma, snimanja albuma, za kojeg nisam imala napisane pjesme, pa sam pronašla sasvim slučajno pjesmaricu svog tate. Tako da to je kreativni proces, moj glazbeni, kroz kojeg sam onda doživjela tu priču koju sam ispričala. 25 darova za Božić jednako tako. Mislim, u Americi, dobro, tih 25 darova sam napisala iz američke perspektiva gdje je možda čak i više naglašena ta užurbanost, materializam, konzumiranost, konzumacija stalna nekih objekta ili darova materijalnih. Ali svi u tom periodu slušamo glazbu. Kroz glazbu i prepoznajemo te neka iskustva i stvaramo nove uspomene. Tako da jednostavno sam, mislim, to je meni prirodno. Ja ne vidim u tome da je to nešto neobično, jer je to meni jednostavno tako. 5 minuta je dovoljno ujutro pročitati taj jedan odlomak, osvijestiti jedan dar tog dana i poslušati uz glazbu, da bi onda kroz tu osviješćenost i taj dar tog dana sve drugo obavili puno lakše. Evo, možda se to čini čudnim, ali ja iz iskustva mogu reći, iz prakse, da stvarno to funkcionira tako. 5 minuta jutarnje unutarnje meditacije uz tu neku inspiraciju, uz osvješćavanje darova koji su nam stalno prisutni, sve će nam biti lakše obaviti. I svaki poklon kojeg ćemo kupiti će biti više smisleni. I neće biti samo materijalna stvar koju smo kupili i potrošili novce na to, nego će stvarno biti dar kojeg darujemo od sebe. Sad sam se i zamislila dok sam te slušala. Dakle, htjela sam još dodati to da knjige prate pjesme, odnosno ono što je vrijedno spomenuti ovdje je da svaka knjiga, dakle i Neslomljena i 25 darova za Božić, u sebi sadrže QR kod putem kojeg vi, dragi slušatelji, odnosno čitatelji knjiga i budući čitatelji knjiga, možete pristupiti svim ovim pjesmama o kojima danas govorimo, odnosno koje spominjemo, i na taj način dok čitate određeni sadržaj, određeno poglavlje u jednoj ili drugoj knjizi, ujedno kroz glazbu opuštate se, naravno, promišljate, a ako imate možda i neki papir i olovku kraj sebe, zapišite svoje misli, pa nek to bude i trenutak za journaling, odnosno pisanje nekog dnevnika, i da možda upravo ova poglavlja iz ovih knjiga koje smo spomenuli budu prompts, odnosno nekakve ideje za pisanje ili ispisivanje nekih svojih misli. Što kažeš na to, Tajči? Da, pa tako je. To je baš lijepa motivacija i prilika za to. Mislim, ja i kad čitam neku knjigu koja je i bez glazbe, ja često stanem na nekoj rečenici i onda idem pisati neke svoje misli. Ili se, ako vozim, recimo, pa ja slušam jako puno knjiga zapravo u audio obliku. I jako mi je drago da sad postoji i aplikacija za knjige na hrvatskom jeziku. Tako da kad ih i čitam, obično pauziram, stisnem pauzu da bi razmislila, da bi sama o tome, da dopustim da me ta misao inspirira i odvede, da li je to neko razmišljanje o tome što sam pročitala ili neka kreativna ideja. Mislim, to i je svrha umjetnosti, zar ne? Da nas potakne na rast.
Tvoje knjige definitivno nas upravo na to potiču. Dragi slušatelji, dakle, knjiga Neslomljena dostupna je u hrvatskoj verziji i u engleskoj verziji i to u tiskanom obliku i u audio obliku. U tiskanom obliku možete nabaviti u našoj knjižari Pogled u drugi svijet, kao i u drugim knjižarama u Hrvatskoj, a audio knjiga je dostupna u aplikaciji Book & Zvuk. A engleska verzija, ako vas više vuče engleski jezik, dostupna je kod Tajči, je li tako? Amazon na Amazonu i na Audible app. Eto. A knjiga 25 darova za Božić, također tiskano izdanje, dostupno je kod nas i u drugim većim knjižarama u Hrvatskoj, a audio izdanje hrvatske verzije je u nastajanju trenutačno ili je gotovo? Gotovo je i sad čekamo samo da se objavi. Dakle, također bit će dostupno u aplikaciji Book & Zvuk. U trenutku kada slušate ovu emisiju, slobodno potražite. Ako još nije objavljeno, bit će za koji dan. Tajči, gotovo u svim tvojim aktivnostima zajedničko je pisanje, bilo da pišeš pjesme ili knjige, ali i to kreativno stvaranje. Dosta putuješ, što smo rekli na početku razgovora, pa kada je zapravo to tvoje vrijeme za kreativno stvaranje? Nastaju li svi ti uraci nekako u hodu kad dođe inspiracija ili zapravo moraš sjesti i napisati? Jedno i drugo. Znaš, nekad ideje mi obično dođu kad šećem, hodam, kad sam u avionu, kad sam negdje. Jučer sam bila sa sinovima u kinu. Imala sam 100 ideja u vrijeme filma. Kad kuham, kad imam jako lijepi vrt gdje uzgajam povrće i neke herbe. Tu mi jako puno ideja dolazi. Ali za stvaranje, za taj kreativni rad, da, moram sjest, moram si napraviti prostora. Ako ga ne napravim, onda sve te ideje su samo u mojoj glavi, ostanu u mojoj glavi ili negdje zapisane na nekim komadićima papira, u nekim rokovnicima ili u mom telefonu i onda ih često ne mogu niti naći gdje su. Tako da jednostavno razvila sam disciplinu da jednostavno kako se veli block out, da jednostavno blokiram, rezerviram. Zakažeš vrijeme za sebe. Da, ako zakažem jedan blok, to smo imali u muzičkoj školi, smo imali blok sat. Znači, zakažem vrijeme, rezerviram taj blok satnice za koje kad ću sjest za kompjuter ili za stol i raditi. Bez toga se knjige ne napišu. U to smo uvjereni. Kao i svi naši autori, što mogu isto tako potvrditi. Dakle, treba ipak sjesti i napisati tu knjigu. Ali ono što me još zanima, što ti je draže? Pisanje, kreativno stvaranje ili onaj završni dio podjela sa samom publikom? To je dobro pitanje. Sve ima svoje prednosti, jer znam. Da, mislim, proces stvaranja je otvoren. Znaš, još možeš svašta promijeniti. Tu imaš slobodu. Tu je nisi završen. Nije završeno. To kao što sam spomenula, healing, to je proces. Tako da ja strašno volim taj proces. To je zato što je život je kreativni proces. Kad taj moment kad ju s nekim podijeliš, to je već završeno. To je nekako završeno djelo koje je ali ja uvijek onda si mislim, često znam reći ljudima kad podijelim nešto što sam napisala 2016. Ali od tada sam ja drugi čovjek. Mislim, to je jer se stalno mijenjamo, stalno rastemo. Ali lijep je, mislim, prekrasan je taj susret u kojem to što smo jedan dio sebe kojeg smo dali sad nalazi dom u nečijim rukama ili ako imamo tako veliku čast u nečijem srcu. To je ono, wow, emoji raspršivanja mozga. Insert.
kako sam ovo lijepo rekla, rječnikom današnje generacije. Mislim da si svi možemo tog emojija zamisliti, ali mislim da je takvih glava, takvih dojmova bilo i na tvojim promocijama. Prošle godine u Hoću knjigu u Zagrebu imala si u istoj godini zapravo 2 promocije, jednu na ljeto, drugu na zimu, i to dakle obje knjige, Neslomljena i 25 darova za Božić. Znamo kakvi su bili dojmovi publike, pogotovo na prvoj promociji. Evo, ja sam bila prisutna, pa mogu iz prve ruke reći da nam niti ona 2 sata koliko je trajalo nije bilo dovoljno. Imali smo skoro pa privatni koncert, publika je zaista uživala, posebice u onom osobnom susretu s tobom nakon same promocije. Kakvi su bili tvoji dojmovi? Nisam uopće znala što očekivati od promocije knjige na kojoj ću pjevati. Jer opet za mene to je nekako normalno, ali znam da to nije uobičajeno za promociju knjige. Atmosfera je bila divna. Zapravo me iznenadilo i osjećala sam se stvarno počašćeno, duboko počašćeno ljudima koji su prisustvovali, koji su došli, otvorena srca, koji su se stvarno otvorili. Osjećala se ta energija. Nisu, vidiš na neke promocije knjige gdje svi pristojno slušaju i sjede, fino onako. Ovdje je baš bio taj osjećaj, tu smo, otvorenih srca, došli smo da se povežemo. Wow. Da, baš specijalno. I želim ti se zahvaliti opet, ponovno i javno, što si me potaknula da objavimo, prvo da promoviramo oba 2 knjige na taj način, i drugo što si me potaknula da objavimo 25 darova te godine. To je stvarno posao i odlična uloga, velika, važna uloga izdavača, da nas autore malo potakne i jednostavno zada nam datum i onda nema natrag. Moramo vas malo poticati, a ne iz vlastite koristi, nego iz koristi u kojoj uživa naša publika. Dakle, mi sve to radimo radi publike, radi čitatelja kojima zaista vrijedi podariti ovakva vrijedna, bogata, emotivna djela iz kojih će i oni nešto dobiti, nešto osvijestiti, napraviti jedan iskorak u svom životu. Tako da i nama je zaista bila čast raditi, stvarati zajedno s tobom. Pri kraju smo razgovora, imam još samo jedno pitanje, što nam novog spremaš? Dakle, šuška se oko nekih memoara, a imaš li dovoljno vremena za to? Taj život na 2 kontinenta mi je malo, evo kako sam rekla na početku razgovora, odličan, mi je super, ali sam morala, ipak je to velika promjena. I kad se dogode takve promjene u stilu života, življenja, onda su nam i rutine drukče. Znači ja sam na jednom mjestu samo 6 tjedana. 2 tjedna mi treba, tjedan dana mi treba da se odmorim, tjedan dana mi treba da se uđem u novu rutinu i onda imam samo 4 tjedna da se spremim, da obavim posao, da radim i onda da se spremim za dalje. Tako da još sam u toj fazi navikivanja na, da sam dobro rekla, stvaranja navike, da se naučim na taj novi stil života, ta putovanja. Jako sam nestrpljiva da nađem tih 2 tjedna, da završim taj memoar, jer spremna sam i ja i želim ga objaviti. Možda mi treba nekakva deadline od izdavača da bi to stvarno ostvarila. Možda da ga zakažemo odmah danas. Evo, veselimo se zaista svim tvojim uracima, kako glazbenim, tako i ovim književnim, ali i svemu zapravo što radiš. Uopće ne sumnjamo da će biti zanimljivi, kreativni i
prvenstveno jedinstveni, jer i ti si sama po sebi zaista jedinstvena i veliko nam je zadovoljstvo što si nam pružila ruku da budemo suputnici na tvom putovanju i da pomognemo da tvoja djela s engleskog jezika prevedemo i učinimo dostupnima hrvatskoj publici, ali ne samo hrvatskoj nego i svima onima koji razumiju i mogu čitati na hrvatskom jeziku. Želimo ti puno uspjeha u svemu što radiš i da sve što radiš dođe do što većeg broja ljudi. Hvala i tebi i ja se želim zahvaliti svim slušateljima i čitateljima i čitajte i pišite i stvarajte i otvorite srce da budete inspirirani i riječima i glazbom i plesom i svim darovima koji su vam stalno prisutni. I hvala tebi, Marijeta, za sve, za rad, za tvoju kreativnost, za tvoju divnu dušu kojom zračiš. Hvala ti za sve. Hvala tebi. Dragi slušatelji, bila je to naša draga Tajči, koju nam je uvijek drago ugostiti i nesumnjivo bit će još prilika za razgovor. Tajči možete pratiti i na njezinoj stranici kao i na društvenim mrežama i njezini su naslovi dostupni kako u našoj online knjižari Pogled u drugi svijet, tako i kod naših partnera Hoću knjigu i Menart. Potražite ih, naručite, vjerujte mi, nećete požaliti. Hvala vam što ste bili s nama i u ovoj epizodi i do slušanja.